Na posljednjem sastanku analize funkcionisanja sistema 48 u izveštaju vodovoda saznali smo da je u posljednje dve sedmice smanjena potrošnja vode, ali usledio je vreo vikend i kako nije bilo restrikcija, očigledno je da su obezbeđene dovoljne količine vode. Sa novim bunarima i remontom fabrike vode, problemi sa vodom bi trebali da se reše. Inače, opštinski sistem čini sedam podsistema. U Sasama je rođen vodovod i prepovezi sa indžijom potrošači su se snabdevali uz pomoć zahvatnih pumpi i preko hidroforskog postrojenja. Stari sistem stoji u rezervi kada padne pritisak indijskoj vodi. Na indijskom izborištu ima 25 bunara u radu sa ukupnim kapacitetom od 126 litara vode u sekundi, te se pored Inđije i Novih Karlovaca snabdevaju i potrošači u Ljukovu i Jarkovcima. Od 2008. godine aktivirano je pet bunara kapaciteta 30 litara u sekundi. Rezervoar je od 3150 kubnih metara i voda se potiskuje u dva hidrofora. Vodotoranj od 500 kubnih metara obezbeđuje optimalan pritisak u mreži. U podsistemu Beška ima pet bunara kapaciteta oko 18 litara u sekundi, a od 2008. godine novi bunar daje 5 litara. Ovaj podsistem treba da bude lokalni centar snabdevanja pored Beške i za Krčedin, Slankamenačke vinograde, Čortanovce, Vikend zone i Maradik, a crpna stanica se etapno gradi. U susednom Krčedinu podsistem čini četiri bunara kapaciteta kapaciteta skoro 11 litara u sekundi. Hidroforska stanica koja hlorisanu vodu doprema do rezervoara od 250 kubnih metara. Izvorište od dva bunara u Novom Slankamenu ima kapacitet od 6,5 litre u sekundi. Izgradnjom crpne stanice u Novim Karlovcima voda će dolaziti iz Indije i za stari Slankamen. U Maradiku rade tri bunara ukupno kapaciteta od 10 litara u sekundi. U jednom nevremenu stradao vodotoran je omogućavao rezerve za letnju povećanu potrošnju u ovom mestu gdje ima veći broj poljoprivrednika kojima je voda potrebna. Intenzivnim naporima posle eksperimenta sa privatnim vodovodom i Čortanovci će ući u sistem, a slankajmenački vinogradi će još malo čekati da se na indijskim izvorištima obezbede dovoljne količine vode za opštinski sistem.